Dakle, u Begovom Hanu, to pripada općini Žepče, danas 6-godišnji dječak nesretnim slučajem pao je s mosta i od tada mu se, dakle, gubi svaki trag. U potragu za njegovim tijelom uključeni su apsolutno svi, i policija, i, dakle, Federalna uprava civilne zaštite, ekipe Kantonalne uprave civilne zaštite, međutim, nije pronađeno ništa i potraga je prekinuta. Ono što smo uspjeli da doznamo, sutra će također, dakle, biti nastavljena i dalje će se tražiti tijelo nesretnog dječaka. Dakle, radilo se o nesretnom slučaju, on je pao s mosta i vjerovatno se utopio u nabujalom potočiću, a potočić je naravno nabujao nakon obilnih padavina koje su povodile i ovo područje. Kada je riječ o Zreničko-dobojskom kantonu, dakle, najgora situacija i ovaj put bila je u Maglaju, odnosno u rubnim dijelovima općine Maglaj. Stradale su posebno dvije mjesne zajednice, radi se o Novošeherskom kraju te o dijelu koji se zove Gornja Liješnica. Mi smo bili u ova dva naselja Maglajska, pa predlažem da pogledamo prilog i vidimo kako je to izgledalo rano jutros u ovim dijelovima Maglaja. Prema izvještaju Uprave civilne zaštite Zreničko-dobojskog kantona, do povećanog vodostaja i izlijevanja rijeka usred obilnih padavina došlo je u općinama Tešanj, Žepče, Zavidovići, Doboljug, gdje je proglašeno stanje prirodne nesreće, i Maglaju. Najviše štete pretrpili su privredni subjekti, ali i domaćinstva, naročito u Maglaju, u naselju Novi Šeher, gdje je problem izazvala liješnica lijeva pritoka rijeke Bosne. Situacija je bila jako teška, kuća oko jedno 30-ak je poplavljeno i iseljeno, to jest prvi katovi. A situacija sad momentalno, evo, kiša pada, rijeka je se povukla u svoje korita, ali inače teška je situacija. Na Novošerskom kraju čitavom teška situacija. Ja s posla došla i zagazla u vodu, u sekundi je to samo zavikaše, vozi auto i od ozgod uđe iz druge strane, ovo nikad nismo zapamtili. U maglajskom naselju Liješnica također je poplavljeno više od 30 kuća, kao i mjesna škola. Samo bih rekao da je veća šteta nego 2014. Voda je bila veća. Cijelo selo je poplavljeno, dosta kuća, u prizemljima je bila voda, bašte, plastenici. Šteta je ogromna. Ovo je moja kuća iza leđa. Šta da vam kažem, vidite iz priloženog, veća je voda od 2014. Napravila veliku materijalnu štetu meni i mojim komšijama. Putne komunikacije u Zreničko-dobojskom kantonu su prohodne, snabdjevanje pitkom vodom za sada je uredno. Komisije za procjenu štete izišle su na teren, a na terenu su i ekipe civilne zaštite. Dakle, vidjeli smo kako je to bilo posebno, dakle, na području Maglaja. Danas ono što je bitno kazati, općina Doboljug proglasila je stanje neposredne opasnosti, ako se tako može reći, iako, dakle, 130 stambenih objekata i privrednih, naravno, u ovoj općini je poplavljeno. Problem kontinuirano postoji, dakle, svaki malo povećanje nivoa rijeke Usore dio ove općine osjeti itekako, dakle, izlijevanje ili drugim nekim problemima. Poslušajmo što nam je danas rekao načelnik ove općine. Evo, desilo se, naime, da je po 6. ili 7. put već, dakle, ovo područje je poplavljeno i mi evo apelujemo, dakle, na sve organe, na agenciju za vode, na ministarstva, na nadležne, dakle, da pomognu u rješavanju ovog pitanja. Dakle, mi smo svjesni da se ne može sve riješiti odmah, međutim, šteta 2014. je bila procijenjena na 14 milijuna, što do sad nije još realizirano, i očekujemo da se i ova šteta izvrši procjenu i sigurno će biti, dakle, isto velike cifre. Prema posljednjim informacijama, stanje na području Zreničko-dobojskog kantona se stabilizira. Naravno, razlog tome je što je kiša prestala da pada, nivo i rijeka su u stagnaciji, a ono što je također veoma bitno, dakle, kada je riječ o ovoj nepogodi koja je pogodila i Zreničko-dobojski kanton, jeste da su svi veliki vodotokovi sve vrijeme bili pod kontrolom, dakle, nisu se izlijevali iz svojih korita. Toliko za ovo naše uključenje.